Pozdrav dragi prijatelji, dobrodošli na moj kanal i u moju baštu. Ovo je odlična metoda pomoću koje ćete se riješiti mrava na brz način. Mravi se u moj vrt nisu vratili 50 godina. Učinite to i više nećete imati mrava. A dragi prijatelji, kako bi prvi vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Kako bi uklonili mrave iz vrta, pripremit ćemo jedan jednostavan recept koji uz to je jako jeftin. Sve što nam je potrebno je klinčić 1 kašika, kava 2 kašike i limun. Sve sastavite i izblendajte u blenderu zajedno sa 1 čašom vode. Zatim dodajte sapun ili šampon 3 do 5 kašika. Potom razrijedite u 10 litara vode i poprskajte mjesto nakupljanja insekata. Dragi prijatelji, ukoliko vam je ovaj video bio od koristi, lajkujte ga kako bi ga vidjeli i drugi baštovani kojima je potreban. Napišite mi u komentarima iz koje države me gledate, lijepo je znati odakle mi najviše pregleda dolazi.